Invicti, victores, victuris. Nepobjeđeni, pobjednici, onima koje će pobjeđivati. Antiteroristička jedinica Lučko. Prva u ratu, prva u miru, prva među jednakima. Gospodo policajci, specijalci, pozdrav domovini! Pozdrav! Neustrašivo braneći svoju domovinu, preljepu, jedinu, jedinstvenu, samostalnu, neovisnu Republiku Hrvatsku, tijekom Domovinskog rata poginulo je 19 pripadnika antiterorističke jedinice Lučko. Spomen obilježje pred kojim palimo svijeće i polažemo cvijeće i vijence podsjeća nas na žrtvu koju su tijekom Domovinskog rata pripadnici antiterorističke jedinice Lučko podnijeli diljem domovine Hrvatske. Na prolivenu krv, na mlade živote, pale za slobodu naše domovine. Htio bi se vratiti u 90. i sjetiti svih tih momaka koji su došli ovdje 7.9.90. i reći vam tko su oni bili. Oni su bili odabrana generacija tisućljetnog hrvatskog sna koja je imala tu privilegiju stvaranja Hrvatske države uz zapovjedništvo našeg doktora Franje Tuđmana. Bili su temelj na kojem se počela graditi Hrvatska oružana sila koja je kroz ovih 29 godina izrasla u respektabilnu i prepoznatljivu vojnu silu u cijelome svijetu. Dragi prijatelji, svjesni smo da su zadaće i izazovi naše generacije bitno drukčiji od zadaća ratnih pripadnika ove postrojbe, čuvenih jakih snaga MUP-a, a koje su bile jezgra stvaranja pobjedničke Hrvatske vojske i sa kojima smo izvojovali najveće pobjede u Domovinskom ratu. Uvjeravam vas da smo mi, specijalci koji stoje u ovom svečanom postroju, sa tim istim žarom, odlučnošću, hrabrošću, spremni uspješno odgovoriti svakom zahtjevu našeg vremena. Spremni smo na nove pobjede. Ova i buduća generacija će slijediti kredo nepobjeđeni pobjednici onima koji će pobjeđivati. Nek sve nas dragi Bog blagoslovi. U Ministarstvu unutarnjih poslova ponosni smo na svoje postrojbe specijalne policije. I ta vrsta ponosa niti danas nije ništa manja nego što je bila u ratno doba. Vaša izvrsnost s vremenom ne slabi, dapače, jača i uspješno se prilagođava novonastalim sigurnosnim okolnostima, izazovima koji postaju sve složeniji. Predanost poslu, hrabrost i domoljublje. Sve su to karakteristike na koje se prirodno grade vrhunska uvježbanost, osposobljenost, obučenost za djelovanje u najsloženijim uvjetima i svim situacijama, pod vodom, u zraku i na kopnu. Na sustavu kojega vodimo je da vam stvara vrhunske uvjete. A u mandatu ove Vlade to sigurno nisu floskule. Sustavno ulaganje u nadogradnju vaših stručnih znanja i specijalnih vještina, kao i kontinuirana modernizacija vaše opreme, naša je trajna obveza. A s tom brigom nastavit ćemo istom predanošću podjednako i dalje. Cijenjeni pripadnici specijalne policije, ATJ Lučko, želim da održite visoke standarde djelovanja kojima već punih 29 godina služite na čast ministarstvu i Hrvatskoj policiji, predstavljate uzor i građanima Republike Hrvatske pružate sigurnost. Hvala vam na tome. Ja sam je gledao u svitanje dana,
U tihim noćima zvijezdanog sna, rumenim sudonima ona me ljubi, zelenim poljima i beskrajem dna. Upravo gledate demonstraciju koja se sastoji od elemenata parterne gimnastike i specifičnih oblika kretanja u prostoru, udaračkih tehnika, tehnika bacanja, gušenja, kontrole i zahvata za prilagodbu. Grupa dolazi na mjesto za postavljanje blokade vozila. Njihov dolazak je izvršen zračnim desantnom tehnikom Fast Rock. Nakon prisilnog zaustavljanja vozila i savladavanja počinitelja slijedi evakuacija sa mjesta događaja. Mojoj lijepoj zemlji Hrvatskoj.